sestre, 22-godišnja Merima i 24-godišnja Mersiha primjer su da se vlastitim znanjem i trudom može uspjeti. Po struci informatičarke odabrale su ostati u BiH i odlučile pokrenuti startup. Aktivno rade na izradi web platforme koja ima za cilj povezivati proizvođače i kupce u oblasti slastičarstva u cijeloj BiH. Kako bi osmislile nešto posve novo, svemu je prethodilo istraživanje tržišta. Par naših prijatelja se bavi proizvodnjom takvih torti i ono, vidjeli smo kako se oni kroz određene probleme susreću sa problemima, pa smo odlučili prije svega njima olakšati njihov posao. I upravo smo odlučili da kroz web platformu koja će biti dostupna svima taj problem i riješimo. Od ideje do realizacije je dug put, pojašnjava Mersiha koja danas živi u Sarajevu. Krajnje rješenje će prezentirati uskoro investitorima iz BiH i Australije, a tek onda posao će smatrati uspješnim. Kao prototip tog startupa bi trebao biti gotov krajem novembra, gdje će biti prezentovan investitorima. Međutim, to je tek prvi korak kreiranja te naše web platforme, odnosno startupa, a krajnja realizacija, to jeste puštanje proizvoda u produkciju, slijedi tek poslije. IT stručnjakinje svoje fakultetsko znanje rado dijele s drugima, pa organiziraju i besplatne online edukacije koje su pokazala je pandemija koronavirusa itekako potrebne. Članica sam Bosnia Futures fundacije IT Girls i trenutno u skorijem periodu sam i članica IT Innovation Nation Bosne i Hercegovine, gdje mi kroz online edukacije pružamo naše znanje na omladinu Bosne i Hercegovine, ali također učimo da dajemo naše znanje, ali također i da to znanje primamo. Dok mladi svakodnevno pakuju kofere i sa stečenim fakultetskim znanjem odlaze van zemlje, ove djevojke poručuju da Bosna i Hercegovina treba mlade ljude koji će svojim idejama stvarati bolje društvo. Ko će te promjene da donese ako nećemo mi mladi, pa da ono što sad budemo stvarali i ukoliko sad krenemo sa pravljenjem svjetlije i perspektivnije budućnosti za sve nas, da to ostavimo i narednim generacijama. Ja nisam planirala napuštiti Bosnu i Hercegovinu, jer smatram da u Bosni i Hercegovini ima prostora izuzetno za napredovanje. A kad nije za kompjuterom, Merima se uspješno bavi slikarstvom, te s ponosom pokazuje svoja djela. I dok je ovakvih pozitivnih primjera mladih ljudi koji svoje ideje i talente pretaču u djelo, Bosna i Hercegovina ima budućnost. Ana Buntić, Newsmax Adria, Mostar.